Poštovani gledatelji, dobran večer. Na početku smo nedjeljnog dnevnika. U petak je ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac posjetila Vukovarsko-srijemsku županiju kako bi s predstavnicima lokalne i regionalne vlasti te drugim nositeljima gospodarskog razvoja razgovarala o mogućnostima financiranja razvojnih projekata putem EU fondova. Ovom prigodom ministrica je predstavila i novi plan vlade za ravnomjeran regionalni razvoj i bolje upravljanje fondovima Europske unije. A u nedjeljnom dijalogu ministrica Gabriela Žalac o svemu će više reći i gledateljima Vinkovačke televizije. U studiju Dnevnika, dakle, pozdravljam ministricu Gabrielu Žalac. Lijep pozdrav i dobro nam došli. Dobro večer svim gledateljima Vinkovačke televizije i hvala vam na pozivu. Evo, gospođo Žalac, možemo reći, ovo je prvo vaše gostovanje baš u studiju Vinkovačke televizije od kad ste postali ministrica, pa ne mogu zaobići pitanje o dojmovima nakon preuzimanja tako velike odgovornosti. Pa evo, ja sam zaista otvoreno rekla medijima prvi dan povodom imenovanja da sam vrlo uzbuđena i jesam bila, međutim evo danas mogu reći da sam iznimno ponosna i sretna što sam ministrica u Vladi Republike Hrvatske pod vodstvom premijera gospodina Andreja Plenkovića. Zaista duboko vjerujem u plan i program Vlade Republike Hrvatske u mandatu 2016-20. i drago mi je da ću biti dio tima, da ću evo pokušati sve svoje znanje i energiju koju vjerujem imam uložiti u napore da se neke stvari poprave na istoku Slavonije. Prije svega mi je u interesu naših pet slavonskih županija popraviti gospodarsku sliku putem EU fondova, to sam već najavila. Imamo te mogućnosti, trebamo ih iskoristiti, mislim da ću s drugim kolegama ministrima na tome inzistirati i to će biti moja misija. Obzirom da sam se odselila u Zagreb preko noći, mogu to tako reći, ostavila svoju obitelj da služim Hrvatskoj. Evo, upravo tako, znači preuzeli ste veliku odgovornost kako biste sve te milijarde eura koje su na raspolaganju donijeli i učinili pristupačnim Hrvatima. U kojem smislu možete to učiniti? Ništa ne ide preko noći, ali ipak sigurno imate plan kako to postići. Pa da, kako. Mi smo se, evo, po preuzimanju dakle ministarstva organizirali smo kolegi u sastavu svih zamjenice pomoćnika načelnika sektora u Ministarstvu regionalnog razvoja. Isto tako i na sastanku svih ministara, što je jako važno, donijeli smo nekakve odluke već kako ćemo to napraviti. Što se tiče operativnog programa konkurentnosti kohezija koji je unutar mog ministarstva, a vezan na sve resore, dakle na sve ministre, dogovor je da ćemo kroz natječaje do 2020. odnosno do 2023. čuveno N+3 pravilo o korištenju fondova injektirati preko 2,5 milijarde eura upravo na područje Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema. To možemo napraviti putem natječaja koje ćemo raspisivati i tu ne vidim dakle nikakav problem. Problem je veliki u tome, ništa nije jednostavno. Ne možemo ništa injektirati ako projekti nisu dovoljno dobro pripremljeni, ako nemamo dovoljno dobru dokumentaciju, ako nemamo sve pripremljeno na vrijeme. Taj dio podrške isto tako želim kao ministrica i to je u programu vlade i usvojeno u Hrvatskom saboru u dijelu koji se odnosi na ravnomjeran razvoj svih krajeva Hrvatske. Mi ćemo napraviti jednim zarezom, dakle u slovu zakona o financiranju lokalne područne samouprave, da fond za sufinanciranje projekata koji nam je na raspolaganju, što smo dugi niz godina upravo na Vinkovačkoj televiziji govorili, prenamijenimo isto tako i za pripremu projektne dokumentacije i za predfinanciranje. Znači, time će ministarstvo upravo i dati i tu mogućnost da sredstvima, dakle iz državnog proračuna, pripremi se dokumentacija koja će se kasnije onda financirati iz EU fondova. Ono što isto tako mogu najaviti je dio koji se tiče informativne kampanje o EU fondovima i edukacije za
lokalno stanovništvo, odnosno krajnje korisnike EU fondova. Mislim da je to jako važno. Time možemo pospješiti korištenje, možemo u samim počecima vidjeti na koji način poboljšati znanja, iskustva i sve ono što je potrebno u ovom procesu, i mislim na tome ću inzistirati i nastojati ću zaista da svi fondovi budu okrenuti ka krajnjim korisnicima. Tako da se spriječe greške, da se u samim počecima pripreme projekta već vidi na koji način će se postići održivost, i evo, obzirom da sam dugogodišnje iskustvo u pripremi projekta, bio projekata i sama bila svjedok nekih pogrešnih možda konotacija oko nekakvih projekata zbog različitih mišljenja i tako dalje, mislim da to trebamo u samim počecima već početi na takav način razmatrati. To je veliki posao, veliki trud je potreban, ja ću dati svu svoju energiju, znači sve što sam do sad naučila i raditi i sve skupa da se to tako u narednom razdoblju i dogodi upravo na ovom području. Jer evo, pitali su me i prilikom mog posjeta županiji, znači što je i kako, što su nekakve osnovne značajke na ovom području. Ja sam rekla da je to sigurno jedna horizontalna mjera koja se odnosi na demografsku obnovu i zaustavljanje iseljavanja ljudi, jer budemo li to dopustili, ne znam za koga ćemo onda te projekte iz EU fondova infrastrukturne ili bilo kakve druge gospodarske raditi ako na ovom prostoru ljudi ne ostanu živjeti. Evo, upravo kada ste spomenuli sada ponovno taj sastanak u petak, to su zapravo sve bili vaši dojučerašnje kolege, s njima ste razgovarali, najavili što planirate, ali isto tako, s obzirom da je dugogodišnje iskustvo rada s EU fondovima baš na ovom prostoru, najprije u odjelu resornom po agenciji Hrast, znate koji je potencijal ovoga kraja da to sve što ćete vi s one strane omogućiti, oni iskoriste? Pa da pače, ono, pitali su me moj nastupni posjet u Vukovarsko-srijemskoj županiji da se ja upoznam sa problemima, dakle, svoje županije, mogu to tako otvoreno reći. Vrlo dobro istanje. Obzirom da sam Vinkovčanka i dolazim iz ove županije i uvijek će ovo biti moja županija. Nema mene tko upoznavati sa bilo čime. Ja sam, evo, zaista sudjelovala i u prvom regionalnom operativnom programu još 2003. 4. 5. godine, kasnije županijske razvojne strategije, izradi naravno agencija Hrasti za županiju, nositelj izrade sad i ove županijske razvojne strategije u suradnji sa svim pročelnicima i kompletnom radom skupinom. Evo, do prije 3 tjedna sam ja na tome, dakle, radila. Dobro sam upoznata sa svim problemima, poznajem osobno sve gradonačelnike i načelnike, obzirom da s njima i radimo na tome svemu, posebice kolege iz lokalnih razvojnih agencija, dakle, i LAG-ova. Ta suradnja je jako važna. I mislim da je to, ja sam naglasila da su vrata ministarstva svima otvorena, jer jedino tako konkretnom i direktnom komunikacijom sa ljudima koji na terenu provode ono što smo mi zamislili, možemo nešto postići. Ono što je u našoj županiji neophodno za napraviti u što hitnijem razdoblju je gospodarski oporavak. Moramo razmišljati o investicijama i mimo EU fondova. Sve ono što nam dolazi, posebice jačanje ovog dijela koji se odnosi na prioritetne sektore, znači drvnu industriju, poljoprivredu, navodnjavanje, obnovljive izvore energije. To je nešto što je ključno, kontinentalni turizam, nešto što smo naveli u strategiji kao naše prioritete, koji su u skladu i sa prioritetima i strategijama na nacionalnoj razini. I mislim da veliku perspektivu tu imamo. Evo, bit je samo završiti projektnu dokumentaciju čim je prije moguće, informirati se o tome. Ja ću kao ministrica, isto tako sam govorila na nacionalnoj razini sada u razgovoru sa drugim resorima, možda je bolje ne objaviti natječaj dok se dovoljno dobro ne pripremi. Ponekad se čini da smo objavljivali natječaje da se objave, a nemamo potencijalne korisnike tih sredstava. Mislim da tu treba dobro voditi računa o tome, jer ja sam uvijek isticala primjer Poljske, ja ću sad to primijeniti, obzirom da na doktorskom studiju upravo i radim na tome, samo ne znam uz ovaj posao kada stignem i završiti to, nadam se da ću u doglednom vremenu i to riješiti. Ali Poljska je jedan izuzetan primjer, vi ste svjedok
kad su dolazili delegacije iz Velikopoljskog vojvodstva, na koji način... Uvijek se isticalo to kao pozitivan primjer. Tako je, zato što se uvijek posložilo sve u smislu prvo zakona, zakonske regulative, strategije i jasno se zna tko što radi. Mislim, taj decentralizirani sustav upravljanja je sigurno nešto na čemu ćemo mi raditi kao ministarstvo. To je nekakva intencija moja da u novoj perspektivi koja će se vrlo brzo krenuti programirati, da se od 2021. do 2027. imamo kao Poljska operativne programe, primjerice operativni program za istočnu Slavoniju. Znači, gdje vidimo da nedostaje razvoj, tu upravo kroz operativne programe Europska unija i preferira regionalnu razvojnu politiku tako da se gospodarski rast postigne kroz EU fondove apsolutno u krajevima koji zaostaju u razvoju. Upravo taj projekt Slavonija kojega se evo cijelo vrijeme i u ovom razgovoru vrtimo, to je nešto na čemu je sadašnji premijer u predizbornoj kampanji insistirao, najavljivao, no to treba sve i provesti. Međutim, cilj je do kojega se treba doći između ostalog pojednostavljenjem procedura, to ste već nešto uvodno naveli, ali isto tako i s tim ravnomjernim razvojem neće se više moći dogoditi, naime da Županja i Zagreb budu u istom položaju, to je onaj problem koji ste dugo isticali i s ovog položaja i županije. Pa baš smo i u petak na koordinaciji župana, gradonačelnika i načelnika ponovno se prisjetili tog 30.8.2012. kad su izmijenjene NUTS-2 regije preko noći. To je veliki problem u korištenju fondova. Ja sam sad utvrdila, znači po primopredaji u Ministarstvu regionalnog razvoja, da nikakav apsolutno opravdani razlog za tu izmjenu nije postojao. Cijelo vrijeme se nama tvrdilo da je to zbog bolje apsorpcije, zbog korištenja fondova itd. Međutim, to su neistine. Ja sam već pokrenula znači izradu analitičkih podloga za izmjenu NUTS-2 regija i to ćemo sigurno napraviti. Naravno da ćemo provesti javnu raspravu i to sve skupa, međutim nemoguće je da jedan Zagreb i Vinkovci budu u istoj statističkoj regiji i da koriste jednako fondove. Mislim, ja sam svjedok tih pisama koje je koordinacija župana, gradonačelnika, načelnika, županijska skupština Vukovarsko-srijemske županije pisala i ministarstvu i Vlade Republike Hrvatske u ono vrijeme i odboru regija Europskoj komisiji. Nikad se ta pisma uvažila nisu. Ja, obzirom da sam znači tvoritelj, moram to reći, sa kolegama tih pisama, jako dobro znam o čemu govorim. Ja 14. putujem u Brisel na vijeće ministara Europske unije za regionalnu politiku. Imat ću sastanke u odboru regija u znači Europskoj komisiji. Pa ćemo vidjeti u kojem smjeru ćemo daljnji regionalni razvoj, znači i kako ćemo funkcionirati u narednom razdoblju, kako nas Europska komisija vidi. Moram priznati, ja sam uvijek bila tvrd orah u pregovorima, ja neću dozvoliti da Republici Hrvatskoj se nameću neke stvari koje možda i nisu takve. Što ste rekli za procedure, evo zato sam tako i krenula to govoriti, mi smo sami sebi zakomplicirali procedure, nama Europska komisija to nije nametnula. U tom smislu moj prethodnik kolega Tolušić, koji je sad ministar poljoprivrede, on je značajan posao napravio u proteklih 10 mjeseci. Olakšao je procedure, smanjio je postupke evaluacije i tako dalje. Može tu još se puno toga napraviti, ali dobro je da se na to koncentrirao, da se ipak natječaji objave koje smo svi dugo vremena čekali. Međutim, mi smo sami sebi zakomplicirali sve to skupa, komisija to nije uopće inzistirala, tako da ja ću upravo na tim sastancima vidjeti što i kako i mislim da će to sve ići u nekom drugom smjeru, da će se postupci olakšati, da će biti puno brži, ekspeditivni što se tiče i objave natječaja i tako dalje, jer svjedok sam i sama da se primjerice projekt priprema pa 3 godine nema natječaja, pa prođe građevinska dozvola, pa opet imamo probleme iz početka i to je nešto što trebamo olakšati ljudima na terenu, da znaju kad nešto pripremaju svoju investiciju da je to, da će se natječaj objaviti u tom roku kako se i zamislio, a ne ovako da se 3 godine čeka, pa već zaboravite i kad ste nešto prijavili, što ste prijavili. Ja ljude zaista iz prve ruke razumijem kada se o tome govori. Ja ću pokušati s kolegama i u Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje koja je pod nama, obzirom da se Agencija za regionalni razvoj spaja sada s 1.1.2017. sve će biti pod jednim, dakle jednom kapom, tako bih to rekla. Mi ćemo si dati truda da sve te procedure još dodatno pojednostavimo.
Mi smo se ovdje fokusirali na Slavoniju, što je i prirodno, međutim, govorimo cijelo vrijeme o ravnomjernom razvoju. Vi ste prilikom boravka u Bolu na Braču tijekom dana hrvatskog turizma najavili zaokret u otočnoj politici. Evo, to je čisto onako kratka crtica da ne bude sve samo na Slavoniju. Naravno, naravno. Ja sam rekla kao ministrica, naravno, dolazim iz moje županije, međutim, ovdje jesu problemi najveći. Jesu, dakle, naravno, naravno, i to svi moraju razumjeti. I mislim da je to, da tu ništa loše nije. Međutim, ja ću kao ministrica itekako voditi računa i o otočnoj politici, kao što ste rekli, i o brdsko-planinskim područjima i tako dalje. Evo, prilikom tog posjeta na danima hrvatskog turizma, mi smo ministar Kuščević, gospodin Cappelli i ja isto tako bili znači u Nerežišću, u općini gdje je odakle dolazi kolega Kuščević, koji je sazvao tom prilikom gradonačelnicu Supetra i sve načelnike općina. Razgovarali smo otvoreno o onome što koje ministarstvo planira raditi, a što se tiče otoka, sektor za otoke je u mojem ministarstvu. Moj je prijedlog za novi preustroj ministarstva koji moramo sukladno odluci Vlade Republike Hrvatske donijeti uredbu o ustrojstvu ministarstva, da otvorimo upravu, dakle, za otoke. Mi smo zemlja sa 1000 otoka, što je rijetkost u svijetu, i smatram da otočna politika mora imati poseban zakon o otocima, poseban razvoj koji je usmjeren prije svega zbog isto tako iseljavanja, odnosno demografske nekakve obnove. Mi znamo da otoci imaju preko ljeta apsolutno velike prihode od turizma i tako dalje. Međutim, sav razvoj nije u tome, već i u tome da ljudi ostanu živjeti na otocima. Evo, ministrice, forma dnevnika nam ne dozvoljava da idemo puno detaljnije u razgovor, imalo bi se još puno toga reći, međutim ja moram na kraju pitati, jeste li uopće svjesni koliko ljudi očekuju od vas, uopće od ove vlade, pa između ostalog, evo sada ću citirati mnoge s ovog područja, kako obične građane, isto tako i brojne dužnosnike koji kažu sada imamo troje svojih ministara, tu ste vi, ministar Tolušić, ministar Marić, ako se sada konačno nešto ne pokrene, neće nikada. Jeste li svjesni, je li vam to veliki teret? Nije mi teret. Kako sam i početno rekla, svu svoju energiju ću uložiti u posao. Moj život je posao. Obitelj me podržava, to mi je jako važno. Kolega Tolušić, Marić i ja smo svjesni odakle dolazimo i da je sad velika prilika da nešto napravimo. Ja se ponosim što sam Vinkovčanka, što dolazim iz Vukovarsko-srijemske županije, što sam upoznata sa svim problemima, i mislim da je i premijer svojim nastojanjem u kampanji rekao na koji način Vlada Republike Hrvatske gleda ovo područje, i mislim da nije mi to nikakav teret, jer vidjet ćemo sve što se bude moglo napraviti za ovo područje će zasigurno, kako ja i druga dva ministra koje ste spomenuli, ali i svi ostali ministri, dati se truda da se ovo područje konačno izdigne iz pepela. Ministrice Žalac, hvala vam na ovom razgovoru i puno sreće i uspjeha u daljem radu. Hvala vama, hvala svim gledateljima Vinkovačke televizije. U nastavku dnevnika donosimo tjedni pregled zbivanja. Na graničnom prijelazu Bajakovo zajedničkim postupanjem policijskih službenika i djelatnika carine pronađene su veće količine droge. Konkretno radi se oko 47 kg heroina te oko 15 kg marihuane. Osim toga, pretragom nekoliko domova i drugih prostorija na širem vinkovačkom području nađeno je i oduzeto 490 kg duhana. Rezultati su to o kojima su dužnosnici policijske uprave Vukovarsko-srijemske, graničnog prijelaza Bajakovo i graničnog carinskog ureda izvijestili na medijskoj konferenciji. U spomen na nedužne žrtve totalitarnog režima na mjestu masovne grobnice na Kumanovoj ciglani u Vinkovcima položeni su cvijeće i svijeće. Dan svih svetih idealna je prilika prisjetiti se svih nedužno ubijenih koji su, smatra se, znali nešto što se u totalitarnom režimu nije smjelo znati i zato su postali žrtve komunističkog terora. Počast su im odali predstavnici Hrvatskog Sokola, Vinkovačkih Šokačkih rodova, grada Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije. Thank you.
2. studenog 1991. obrani grada Vukovara, srpski agresor zadao je jedan od najvećih udaraca, okupiravši naselje Lužac, čime je presječena veza između Vukovara i Borova naselja, te tako bitka za Vukovar ušla u svoju posljednju fazu. Toga dana dogodio se sveopći napad, potpuno tenkovsko okruženje i ulazak agresora u naselje. Samo u poslijepodnevnim satima četnici su ubili 20 osoba, među njima i trudnicu, prisjećaju se preživjeli. Za najmanje 69 ubijenih položeni su vijenci i upaljene svijeće, a mjerodavnima je upućen podsjetnik, ni za ove zločine nitko nije odgovarao. Ministar znanosti i obrazovanja Pavo Barišić posjetio je Babinu Gredu, gdje je upriličen sastanak na kojem su sudjelovali i predstavnici vijeća roditelja, ali i vukovarsko-srijemski župan Božo Galić, županijska pročelnica za školstvo Jadranka Mustapić-Karlić, predstavnici općine Babina Greda te Babogredske osnovne škole, čijih će se 320 učenika vratiti u klupe mjesne škole početkom drugog polugodišta. Rješenje problema je na pomolu. Naime, sanacija gradilišta sportske dvorane najavljena je po hitnom postupku. Udruge proistekle iz Domovinskog rata s područja Bosanske Posavine organizirale su prosvjed potpore desetorici pripadnika Hrvatskog vijeća obrane uhićenih prošloga ponedjeljka i osumnjičenih za ratni zločin. Pred nogometnim gradskim stadionom u Orašju okupilo se više tisuća ljudi, mnogi iz Hrvatske, a među njima i predstavnici Hrvatskog generalskog zbora. Svi oni svojim su okupljanjem poručili vlastima Bosne i Hercegovine da je područje Bosanske Posavine herojski obranjeno od srpskih snaga, te da 106. brigada HVO-a nije djelovala izvan općine Orašje. Uhićenim pripadnicima HVO-a upućena je potpora u njihovu uzništvu uz vjeru kako će dokazati svoju nedužnost za ono za što ih se sumnjiči. Ovo je bila 12. godina kako se održavaju štokavčići u okviru znanstveno-kulturne manifestacije Šokačka rič, koja je i ove godine uprilačila bogat znanstveno-kulturni program. Čuvanje izvorne Šokačke riči cilje štokavčića. Mali čuvari Šokačke riči utemeljeni su 2002. godine u okviru znanstveno-kulturne manifestacije Šokačka rič, koja je u ovogodišnjem obilježavanju upriličila bogat program. Izvorni šokački govor tako su upriličila djeca i mladi iz Bošnjaka, Komletinaca, Cerića i drugih. Bio je ovo Dnevnik Vinkovačke televizije. Hvala što ste i večeras bili s nama. Do sutra, doviđenja.